Napravi umanjenice od imenica. Harune, svijet. Cvjetić. Dobro. Hanah, magarac. Magarčić. Magarčić. Amani, cvijet. Cvjetić. Dobro. Amare, ljestve. Ljestve. Ljestvice. Rihana, svijeća. Rihana. Svijeća. Kako će biti umanjeno? Hana. Hana. Rihana ili Hana? Hajde ti, Hana. Aha. Svječica. Tako je. Nadja, kap. Kaplica. Ajla, zvijezda. Glasnije malo, tako je, zvijezdica. Harune, slap. Slapić. Tako je. Amani, oblak. Oblačić. Amar, grad. Grad. Da. Gradić. Arman, list. Kako? List. Napravi nam umanjenicu od imenice list. Listić. Bravo. Koje umanjenice su tačno napisane? Harune, cvijet. Koja umanjenica je tačno napisana? Cvjetić ili cvijetić? Cvjetić. Bez i. Bez i, tako je. Hana, zvijezda. Koja umanjenica je tačno napisana? Zvijezdica ili zvijezdica? Zvijezdica. Tako je. Amani, vjetar ili vjetrić ili vjetrić? Sa i ili bez i? Možeš samo ponoviti? Vjetrić. Vjetrić, tako je. Ajla, snijeg. Koja umanjenica je tačna? Snježić ili snjegić? Snježić, tako je. Nadja, brijeg. Koja umanjenica je tačna? Brežić ili brježić? Brježić. Amare, crijep. Crepić ili crijapić? Crijepić. Crijep. Napravi uvećanice od imenica. Amare, brdo. Većanice. Da. Brdina. Brdina. Dobro, nos, Harune. Kako ćemo reći za veliki nos? Nosina. Tako je. Hana, ruka. Ručatina. Ručetina, bravo. Nadja, vrk. Brčina. Brčina, dobro. Amani, noga. Pazi ovdje, Amani. Nožurina, tako je. Samo malo glasnije. Ok. Rihana, kaput. Kaputina, tako je. Armane, kapa. Arman. Kaputina. Kapa, kapa. Kapetina. Kapetina, tako je. Lis. Ajla, trbuh. Trbuh. Da. Trbuščina. Trbušina.
I glava. Hana. Glava, glavatina. Dobro. Sad ćemo da uradimo ovu vježbu. Da dopunimo ove rečenice uvećanicama tako što ćemo ih dobiti preoblikovanjem imenica ispod crta. Harune, kreni nam čitati ovaj tekst. U pećini planine živio je veliki zmaj. Prigao je vatru okolo u strašne oluke. Iz ogromne lončine pio je vodu. Uvećano. Vino. Kako, Hana? Vodurinu. Vodurinu, tako je. Hana, hajde sljedeću rečenicu. Tada bi otvorio svoja velika usta i isplazio crvenu jezičinu. Jezičinu, tako je. Ajla, sljedeća rečenica. Prknula bi u zrak kričave citurine koje su iljale njegova znamenja jer su se bojale da im nestazi krila. Nadija, zadnja rečenica. On bi se samo napio vode i pogladio po svojoj zaobljenoj trbušini. Bravo.